Dobra večer, drage gledateljice i gledatelji u novome večerašnjem srazu. Ukidanje kolektivnog ugovora i najava rezanja prava, nesigurnost i loša klima, miješanje bitnog i nebitnog. To su samo neki od problema koji muče hrvatski odgojni i obrazovni sustav, odnosno hrvatsko školstvo. U općoj recesiji, umjesto da se ulaže u budućnost, štedi se na djeci, mladima i učiteljima. Učitelji ističu da ih od potplaćenosti još više i često boli sustavno diskreditiranje. Je li školstvo to zaslužilo? Koji su glavni problemi i gdje je izlaz, odnosno smrdi li riba od glave? U emisiju se možete javiti već po dobrom starom običaju na broj 060-555-119, a ako ne želite u eter, uvijek se možete javiti na 060-525-2256. Tijekom emisije očekuje vas i jedna nagrada, ostanite s nama do kraja, a na samom kraju teologinja Ana Wolf daće vam jedan duhovni poticaj. Na naša i vaša pitanja odgovarat će naš večerašnji gost, predsjednik sindikata Preporod, gospodin Željko Stipić. Dobra večer, dobrodošli. Dobra večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Evo vas u Vinkovcima. Ljudi koji vas možda ne poznaju dobro, to su vaši Vinkovci. Jesu, to su moji Vinkovci. Ja uvijek to ponosom ističem. Ja sam rođen u ovom gradu. U ovom gradu otišao, moji su još 64. odselili iz Vinkovaca, ali rodbine još uvijek imam velik broj, dakle, u ovim mjestima koja su nadomak Vinkovaca, i ako ništa drugo, svake godine barem za Sisvete obiđen groblja, jer na neki način dosta je mojih, dakle, rodbine, dakle, po tim grobljima u okolici Vinkovaca. Ali nismo vas zvali zbog toga, zvali smo vas zbog aktualne problematike, ili bolje rečeno problematike koja zahvaća već dugi niz godina, ali sada je nekako kulminirala, i to ne samo zbog aktualne gospodarske krize, nego možda iz nekih drugih problema koje ćemo pokušati večeras dotaknuti. Naravno, drage gledateljice i gledatelji, javite nam se i vi. Pitajte gospodina Stipića ili pitajte u backstage-u našu Anu što vas muči, što vas zanima. Predložite, preporučite, kritizirajte. Uglavnom, evo, otvoreni smo i za vas, 060-555-119 ili 060-525-2256. Gospodine Stipiću, za početak, gdje je stalo? Pa svakako, u školstvu nikada nisu, ono što bi se reklo, cvjetale ruže. U školstvu je uvijek bilo problema, ti problemi su se gomilali godinama, neki i desetljećima, no uvijek smo nekako vidjeli izlaz, dakle, iz situacije. Na neki način uspjeli smo se slikovito rečeno izvući. Sada je situacija ozbiljnija no ikada. Ono što se sada događa, to je da su aktualne vlasti odlučile temeljito restrukturirati prvo osnovno školstvo, pa onda i srednje školstvo. Krenuli su u dva smjera. Jedan je, dakle, ta nova norma o kojoj se dosta govorilo proteklih tjedana i koja bi trebala zaživjeti od rujna mjeseca, a to su takva rješenja da ćemo mi odjednom se suočiti sa tisućama i tisućama tehnoloških viškova. To je inače tehnološki višak, to je zapravo drugo ime za otkaz. Dakle, mi ćemo po prvi puta imati masovne otkaze, prvo u osnovnom školstvu, a onda vjerojatno vrlo brzo i u srednjem. O kojem se broju radi? Pa u ovom trenutku, dakle, mi možemo samo, dakle, pretpostavljati. Kad to kažem pretpostavljati, mi želimo vjerovati da će se u idućih nekoliko mjeseci ipak tragati za rješenjima koja će ublažiti ova rješenja koja su sada donesena. Ja ću samo nekoliko brojki ovdje. Recimo, samo temeljem, dakle, nove uloge takozvanih posebnih poslova, to su poslovi sindikalnih povjerenika, radničkih vijećnika, zaštite na radu, otprilike 500 radnih mjesta će biti ugroženo. Status učitelja likovnog, glazbenog, tehničkog, tjelesnog, tu se procjenjuje negdje između 2.000 i 4.000, dakle, radnih mjesta koja su do sada bila u punom radnom vremenu, a sada to više neće biti. Što to konkretno znači? To su ljudske sudbine, to su obitelji? Da, nažalost, neke kolegice i kolege su u sustavu i 20 i više godina i oni su, zahvaljujući dosadašnjim rješenjima iz kolektivnih ugovora, uspjevali nadopuniti normu. Sada više toga neće biti, odnosno, kako sada stvari stoje, sada toga više neće biti. No, dobiva se dojam da ministar Jovanović u biti mora rješavati, i tu dobiva na neki način nekakvu ulogu negativca, repove koji se u školstvu
kako osnovnom, tako i srednjem, pa onda i visokom vuku već godinama. Što to znači? Reforma je malo kretala od osnovne škole, pa malo od srednje škole, nije završila nigdje. Na to ćemo se još kasnije vratiti, ali je li isključivi problem sadašnja vladajuća garnitura ili se ti repovi vuku, ne znam, desetak i više godina? Kako pa vi ste, recimo, vi ste dobrim dijelom i odgovorili na svoje pitanje. Da. Jasno je da recimo problem ovih odgojnih predmeta, on zapravo datira tamo još iz kraja 90-ih. Tada smo mi naime donijeli jednu političku odluku da se ovi predmeti u predmetnoj nastavi, da se satnica smanjuje sa 2 na 1 sat. Ali tu je onda uskočio kolektivni ugovor koji je omogućio nadopunjavanja. I to je otprilike trajalo tako do 2008. godine. Kakva nadopunjavanja? Vi ste mogli određenim poslovima, recimo estetskim uređenjem škole, vi ste mogli nadopuniti 4, na primjer, sat i tako stići do neke minimalne norme. Ili ste imali za nastavnike glazbenog, odnosno učitelje glazbenog, imali ste dakle zbor, orkestar. Dakle, da se razumijemo, to su sve sadržaj koji su školama potrebni. Nije to, dakle, nisu to bili neki suvišni poslovi. Međutim, mi sada, dakle, nakon 2008. godine, prvo se donosi, dakle, zakonsko rješenje da norma ide iz kolektivnog ugovora. Nakon toga mi imamo dvojicu ministara koji zapravo se ponašaju kao da se njih to ne tiče, a oni su bili dužni to već napraviti. I sad imamo konačno jednog, dakle, ministra koji je odlučio napraviti ono što nisu napravili ni Radovan Fuchs, ni Dragan Primorac, ni Strugar, ni, dakle, svi ovi prethodnici koji su to trebali, dakle, učiniti ranije. No, moj neki osoban, ali ne samo moj, je dojam da ministar Jovanović kao da ne kuži stvari koje bi trebao provesti, odnosno razlikovati bitno od nebitnoga. Od njeg se doduše ni ne zahtjeva da on bude stručnjak bilo za osnovno školstvo, bilo za srednje školstvo, ali što je sa savjetnicima? Kako uopće izgledaju pregovori trenutno sindikata i ministarstva? Pojavljuje li se ministar na njima? Znamo i sami da je tijekom rasprave o zdravstvenom odgoju Hrvatska biskupska konferencija prigovarala da jednostavno ne mogu doći do ministarstva, bilo do ministra, bilo do njegovih najbližih suradnika. Kako izgledaju pregovori sindikata i ministarstva? Pa evo, ja ću, dakle, imam dvostruko iskustvo, dakle, u tim pregovorima. Prvo, dakle, ministar je sudjelovao u pregovorima u vladi vezano uz temeljni kolektivni ugovor i dodatke koji su išli uz taj temeljni kolektivni ugovor. Ono što mogu reći za te pregovore koji su, dakle, bili prije otprilike godinu i nešto dana, naš ministar je bio onako jedan od nezainteresiranijih ministara. Dakle, nije pokazivao neki veliki interes za te pregovore. Te pregovore je uglavnom vodio ministar Mrsić, a on je tamo više odrađivao zadatak, dakle, sjedio jer su morali tako ministri sjediti. Takav je bio moj dojam. S druge pak strane, sada u okviru ovih, dakle, to nisu bili pregovori, dakle, to su bili razgovori vezani uz ovaj važan pravilnik o normi, moram to reći da se ministar uopće nije pojavio. On jeste delegirao na te sastanke svoje te savjetnike koje ste vi ovdje spomenuli, ili točnije savjetnice. One njega vjerojatno jesu izvještavale o radu tog povjerenstva, ali zapravo on sam nije osjetio potrebu da se pojavi pred nama i da zapravo nama ili poželi, dakle, uspjeh u radu ili da nam da neke sugestije. On je uglavnom s nama, predstavnicima sindikata, on je komunicirao putem medija. Pa onda kad bi mi išli, dakle, s nekim sadržajem vezanim uz te pregovore, on bi se odmah našao pozvanim da to komentira. To je, dakle, ta dvostruka uloga ministra Željka Jovanovića. Ta komunikacija preko medija nije baš bila i još uvijek nije najsretnija, pa me zanima, prema vašoj procjeni, ima li ministar Jovanović prešutnu podršku vladajuće koalicije za sve ovo? Pa dok god drže, dakle, na mjestu na kome je, očito ima. Dakle, ja pretpostavljam da onog trenutka kad on ne bude imao tu podršku, da više neće biti na tom mjestu. Jasno je, dakle, da ministri traju onoliko koliko to žele premijeri. Jasno je također da vjerojatno ni jedan ministar nije nanio toliko štete ovoj koaliciji kao ministar Jovanović. Paradoksalno je to da je on zapravo uspio se zavaditi gotovo sa svima s kojima je uopće imao priliku se zavaditi, A s druge pak strane, on nije povukao toliko nepovoljnih rješenja koliko se to misli. Dakle, netko tko se uspije zavaditi od Ustavnog suda, sveučilišta, sindikata, jezikoslovaca,
više ne znam, dakle, mogao bi se sad tu nabrajati, dakle, očekivalo bi se da je, ne znam, barem poništio kolektivne ugovore, da je, ne znam, ukinuo, evo sad mogu reći, dakle, jer to je uvijek bilo predmet osporenja, neke predmete koji su kao možda njemu svjetonazorski strani. Ne, on ništa od toga nije napravio. On, dakle, sve je ostalo tako, ali on se ipak sa svima uspio. Dakle, to je jedna nevjerojatna vrsta talenta koji ne ide uz politiku. Političari treba imati suprotan talent, dakle, da ti se nekako svide i onda kad ti nešto nepovoljno radi. A on ima obrnuto. Dakle, on kad ne radi, on se uspije nekako zamjeriti svima. No dobro, s druge strane, Bogu hvala na takvom ministru. Trgnuo je roditelje, trgnuo je učitelje, nastavnike, udruge i tako dalje. Možete li se s tim složiti? Pa da, mislim, samo ja ne mislim da je to nekakav njemu kao političaru nekakav plus. Ovaj. I ne vidim, dakle, zašto. Mi smo, recimo, imali krajem godine jednu akciju koja je trajala samo 3 dana. Sindikat Preporod je pokrenuo, gdje smo išli vidjeti kako stoji taj naš ministar u zbornicama, kako stoji u školama. I samo u 3 dana smo pokrenuli jednu peticiju koju je potpisalo 14.000 ljudi u 3 dana, koji su naprosto zatražili tom peticijom da premijer Milanović smijeni svog ministra. To možda najbolje pokazuje te učinke njegovoga rada, dakle kako se oni doživljavaju konkretno u školama. Želimo čuti i vas, dragi gledatelji, na 060-555-119 imate priliku postaviti pitanje. Mi idemo dalje. Pedagoški standardi s jedne strane višak, s druge strane imamo li manjkova u određenim kadrovima, u određenim, ajmo tako reći, zanimanjima, u određenim predmetima. Prošli tjedan imali smo temu psihičko stanje nacije. Upozoreni smo kako je glavni problem nebriga i nedostatak sustava, pa onda i u školstvu, pogotovo oko mladih. Što je s psiholozima? Što je sa pretrpanošću administracijom? Pa da, mi kad govorimo o stručnim suradnicima u školama, mi praktično, to vam se svodi na žalopojke već nekoliko desetljeća. Mi svi znamo da ih nema. Znamo, dakle, da ih nema dovoljno i naravno ništa ne poduzimamo da ih bude. Prema tome, dakle, to je to neko licemjerje koga ima jako puno u sferi politike kada je u pitanju školstvo. Mi smo svi zabrinuti, dakle, za te mlade ljude. Mi znamo da nam nastavnici nisu dovoljno educirani za bavljenje ovim specifičnim problemima, ali ništa ne poduzimamo da one koji su educirani, koji to znaju, koje smo školovali zato da im damo priliku da rade taj svoj posao. Morat ću vas malo prekinuti, čini se da imamo poziv. Dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Ja bih vas pozdravio, ja zovem iz Slavonije. I jedno pitanje imam, ali možda odmah i odgovor. Današnji naši učitelji, da li učitelji, nastavnici, profesori, hoće gotovu pametnu djecu, dijete kad pođe u vrtić ili osnovnu školu mora da znade. A šta naši nastavnici i učitelji znaju, imaju plaće, recimo 5.000 kuna i više, dok nemaju magistri, moja ćerka recimo magistrica koja ima 4.000, magistrica. Sada oni pričaju, tako ja sam čuo da vaši sindikati kažu da selo ili općina negdje na moru ili negdje gdje ima malo stanovnika mogu bez škole. Da li bi oni htjeli da dvojica rade tamo u školi, to je nekada bilo u Jugoslaviji, svako selo imalo školu pa su nas 5, 6, išli prvi razred 2, 3. I šta vi svi pripisivate negativno ministru Jovanoviću? Vi ste dobro neke stvari rekli. Znate šta, oni prije koji su vas bili i koji su prije bili, tu su napravili grešku. A šta će ova vlada napraviti kad novaca nema? Samo toliko. Hvala. Vaš komentar, novaca nema, a trebalo bi ga biti. Pa da, mislim, to je neko opće mjesto. Svi mi znamo da novaca nema i svi mi znamo da je teško biti gazda u praznoj kući. Dakle, to mi znamo. No i kada se ide ta kuća pospremat, onda mislimo da je vrlo bitan i taj redoslijed kojim se to ide činiti. Vaš gledatelj ovdje spomenuo, dakle, te, ako baš hoćete, općine sa malim brojem stanovnika i usporedio to sa školama koje imaju mali broj učenika. Točno je da u Hrvatskoj postoje škole sa 10 učenika i točno je i to da u Hrvatskoj postoje općine sa 15 stanovnika. Znači, mi smo zemlja paradoksa. Međutim, ako treba stvari popravljati, onda sam uvijek za to da se prije popravlja ova općina
sa 15 stanovnika, koja usputno ima 5 zaposlenih, dakle, činovnika u toj nekoj općinskoj birokraciji, nego da se kreće, dakle, sa zatvaranjem ovih malih škola. Očito ovoj vlasti ne žele ići tim putem. Oni ne žele ići tim putem jer im je valjda oportunije nekako ići valjda zatvarati male škole, a općine će valjda ostaviti, dakle, kao nasljeđe svojim nasljednicima. U tom smislu ja mislim da je vrlo bitan redoslijed. Vrlo bitan redoslijed, iako mi smo u sindikatu Preporod, mi smo, dakle, uvijek ukazivali da je školstvo također dio te neke društvene strukture i ne možemo mi biti izuzeti od tih racionalizacija. Uskoro ćemo čuti još jednog sindikalnog povjerenika, gospodina Stjepana Kneževića iz Obrtničke škole u Osijeku, koji će nam prokomentirati još jedan problem, a to je problem strukovnog školstva. Kako ga vi vidite? Koliko imate sindikalnu prisutnost u određenim strukovnim školama? Dakle, mi smo vrlo reprezentativan sindikat, dakle, tu, jer mi smo preporatom jedini sindikat koji zapravo djeluje i u sustavu osnovnog i u sustavu srednje školstva. Dakle, čak nekako smo i tu podijeljeni, imamo stotinu djelujemo srednjih škola, 240 osnovnih škola, to vam je otprilike i taj odnos osnovnih i srednjih, a kada su u pitanju srednje škole, da, u 40-ak gimnazija i 60-ak strukovnih škola. Ja sam, dakle, radim u jednoj školi koja ima i gimnazijski program, ali ima i strukovna usmjerenja. Prema tome mislim, dakle, da pitanja koja će se tu pojaviti, dakle, vrlo rado ću komentirati. Ono što vidim kao problem, dakle, strukovnih škola, to je da vi zapravo u Hrvatskoj, da nama nedostaje jedna opća strategija razvoja, pa zapravo i nije jasno koje su potrebe gospodarstva i zapravo to nesretno strukovno školstvo vam je uvijek u nekakvom procjepu. Mi zapravo ne znamo što nama treba. I u principu, ako bismo gledali ovu našu privredu, praktično nama bi trebali jedino kuhari i ovi valjda konobari. Dakle, sve ovo ostalo u principu nama i nije potrebno jer se zapravo ne vidi što se želi s poljoprivredom, što se želi, dakle, s industrijom. Stalno se govori reindustrializacija, ali ništa mi od toga ne vidimo. A strukovne škole, one vam zapravo su u tom, još jedan put ponavljam, procjepu sa čitavim nizom, dakle, vrlo često zastarjelim programima, radionicama u koje se nije ulagalo. Problem strukovne mature, možda ćemo se toga dotaknuti, jedan poseban, dakle, problem, dakle, uopće te neke prohodnosti učenika koji nam pohađaju te škole. Dakle, mnoštvo problema. Čini se da imamo na liniji gospodina Stjepana Kneževića. Dobar večer. Dobar večer. Lijep pozdrav, malo tebi. Mi smo susjedi, inače, lijep pozdrav gospodinu Stipiću. Evo, na istoj strani, što kaže, žao mi je samo što nismo zajedno u svim tim problemima, da možda druženim snagama napravimo puno više na sindikalnoj sceni. Recite, htjeli ste istaknuti u stvari koji su glavni problemi strukovnog školstva. Dio smo čuli od gospodina Stipića, dio bismo ako konkretno htjeli čuti i od vas. Pa evo, znači, ja dolazim iz Obrtničke škole Osijeka, to je trogodišnja, dakle, strukovna škola gdje se učenici obrazuju za obrtnička zanimanja kao što su mesar, pekar, frizer, pediker, autolakirar. I jedna posebnost, to je da imamo učenike koji se osposobljavaju za nižu stručnu spremu, takozvane učenice po svojim potrebama, znači za takozvana pomoćna zanimanja. Inače, mogu reći usput glede ovog razgovora početnog, dakle, ovo je definitivno najgori ministar do sada u vladi, jer prvi predlaže rezove, prvi nekako srlja, ide ispred svih ostalih u vladi da bi, ne znam, uštedio nešto što se toga tiče. Dakle, pojavilo se ove godine, evo, vezano uz takozvana pomoćnička ispita, odnosno naši učenici koji se, dakle, obrazuju za buduće obrtnike, imaju, polažu na kraju svog obrazovanja završni rad, ali polažu i takozvani pomoćnički ispit koji im kasnije nakon 2 godine radnog iskustva omogućava polaganje majstorskog ispita i onda omogućuje otvaranje vlastitog osobnog obrta. Evo, ove godine preko koljena to je do sada bilo sve u suradnji pod nadležnosti Obrtničke komore, međutim, evo, slijedom ovih odnosa vlade i Obrtničke komore i ovih događaja, sada je to prešlo u nadležnost Agencije za odgoj i obrazovanje i Centra za nacionalno vrednovanje. Znači, ispiti se treba odvijati, sve to ide preko noći, ne zna se ko će biti u povjerenstvu, ne zna se ko će te se dobiti potpisivati koji se potpisivali prije u Obrtničkoj komori. Dakle, sve se radi stihijski, donose se nekakvi pravilnici, zakoni tijekom školske godine. Mi u školi to nekako uspijamo još zahvaljujući osobnom iskustvu provoditi, međutim, pitanjem dok će
tako to sve i stihijski, dakle nema neke organiziranosti, nema nekakvog sustavnog rješavanja problema koji se događaju. Jedan od tipičnih primjera su je upisni prošle godine. Dakle, naši učenici koji se školuju po posebnom programu u osnovnoj školi morali su također provesti e-upise koji se prvi put pojavljuju u Hrvatskoj. Normalno da njihovi roditelji također nisu dovoljno educirani. Bilo je tu jako puno problema. A evo, najviše nas boli što u ministarstvu ne prepoznaju rad s učenicima sa posebnim potrebama. Znači, nama se također ukinuta dodatak i ne znam kako će to se na kraju ispasti. Gospodine Knežević, zahvaljujemo vam i pozivamo odmah gospodina Stipića, sindikalnog kolegu, da prokomentira ovo što je gospodin Knežević istaknuo. Pa sve što smo čuli, dakle, od poštovanog kolege Kneževića, dakle, sve to stoji. Dakle, rekao sam, strukovno školstvo je bremenito problemima. Ono što je još gore od toga, dakle, da se ne vidi, dakle, da se to uopće traga za nekim rješenjima. Odluke se donose preko noći. Naravno, kolega Knežević to nije spomenuo. Dakle, moramo reći i to da i dijalog, dakle, sa sindikatima je spao na tako niske grane da on zapravo više ne postoji nego postoji. Naravno da onda je i moguće da se donose, dakle, i takva rješenja. Vrlo često ih donose oni koji zapravo uopće nisu upoznati sa sadržajem onoga što se donosi. Svi smo tu zapravo pomalo i bezvoljni, apatični i bojim se da kako sada stvari stoje, sve manje uopće te neke želje da se mijenja u školama. Ljudi naprosto stvari primaju tako, neka traje dok traje. Svi napori, dakle, da se iznalaze rješenja zapravo ostaje, ne daju rezultata. Sva sreća je, to smo također čuli od kolege, i to je da postoji taj silni entuzijazam ljudi koji rade u školama. Tako da ni jedan ministar to ne može ugroziti, u pravom smislu ugroziti, srećom ili nesrećom, kako se god shvati. Dakle. No recite, gospodin Knežević je istaknuo stvari koje nisu nekakvi megalomanski problemi. To su problemi koji su relativno lako rješivi. Malo dobre volje, malo sustavnosti, malo suradnje, dijaloga i mislim da se to može riješiti. Gdje zastane? Pa evo, dakle, ovdje je spomenut, na primjer, problem tih e-upisa, pa onda ja bih na to nadovezao te dnevnike i uopće tu e-školu i sve što ide s time. Kada malo hodate po Hrvatskoj, onda zapravo vidite da po pitanju ovih rješenja, da mi imamo zapravo škole 21. stoljeća i škole, ne znam, koje su negdje tamo još debelo u 20. stoljeću. Naravno da meni je razumljivo da se s jedne strane nastoji odgojno-obrazovni proces osuvremeniti. I tu naravno, zahvaljujući tim tehničkim, dakle, otkrićima, to je, dakle, jasno je da zapravo i najbogatije zemlje imaju problem kako to slijediti. I Hrvatska, vi imate u Hrvatskoj škole koje doslovce, dakle, su po mnogim svojim rješenjima ispred njemačkih ili švicarskih škola, a isto tako imate škole u kojima doslovce vam je neugodno uopće ući, na primjer, u sanitarni čvor, jer to kako to izgleda, to kao da i u nekim socrealističkim filmovima od prije, dakle, 60 ili 70 godina. Znači, nama u Hrvatskoj u svemu nedostaje mjera. Mjera prema tome, dakle, i nešto što je jako bitno, dakle, u školstvu se na jedan ružan način uvuklo to, dakle, to tržište, dakle, gdje se zapravo sve gleda, ako plaća osnivač, onda to je dobro, ne plaća država. Ako plaća država, nije važno, to mi kao da ne shvaćamo da mi to sve zapravo, da je to neko zajedničko vrelo, dakle da smo mi svi na istom brodu i mi kad tonemo da je potpuno nevažno da li ćemo biti malo bliže ili malo niže, dakle, na tom pramcu, dakle, broda koji tone. Mislim da u tom smislu, dakle, i školstvo na neki način participira, dakle, u tom negativnom smislu u svim tim problemima koji inače opterećuju naše društvo. 060-555-119 ili ako ne želite u eter 060-525-2-56. Gospodine Stipiću, outsourcing, moderna riječ, prisutna riječ, naravno ne hrvatska. Što se sprema određenim zanimanjima ili poslovima ili zaduženjima u školstvu? Drugim riječima, znamo i sami da školu ne čine samo učitelji.
Tu su, kako smo rekli, spremačice, domari, druga zanimanja. Je li to na neki način, neki već pomalo govore da je riječ o nekoj vrsti korupcije, određenoj vrsti korupcije u kojoj će povlaštena poduzeća i veliki stranački donatori koji su zainteresirani i za zapošljavanje političkih kadrova u biti staviti šapu na ogroman državni novac uz slabu ili nikakvu garanciju kvalitete. Drugim riječima, očekuju li nas prljavi hodnici i prozori, sanitarni čvorovi, pregorene žarulje, radijator koji odjednom ne radi, a nema nikoga da ga toga trenutka popravi. Što s tim ljudima? Pa evo ovako, to je dakle jedna tema koja bi možda zasluživala i cijelu emisiju. Ja ću vam samo dakle reći da nedavno sam na moj stol je došao popis negdje 50-ak jedinica lokalne uprave, raznoraznih javnih ustanova iz Njemačke koje su zapravo u samo zadnje 2 godine odustale od outsourcinga. Znači, nešto što je dakle tamo funkcioniralo 10 godina, od toga se odustaje. Jedan od razloga je taj što to zapravo košta više, a nudi lošiju kvalitetu od onoga što je postojalo ranije. I naravno da u nekoj pametnoj zemlji bi se nad tim zamislili. Mi naravno ne mislimo da se treba nad tim zamisliti. Mi smo, dakle, nakon što smo outsourcing najavili, nakon što se je mjera našla u smjernicama vlade za smanjenje proračunskog deficita, poslije 3 mjeseca mi smo se sjetili da bi možda trebalo vidjeti tko bi to mogao sve biti obuhvaćen outsourcingom. Pa smo onda išli, dakle, raditi analitiku. Sad se još uvijek ti rezultati oduzimaju, zbrajaju, dijele, ne znam što se sve radi. Nismo ih dobili na uvid, ali je već potpredsjednica vlade izjavila da ima primjera u školama gdje jedna spremačica zapravo, dakle, gdje jedan kvadratni metar košta 150 kuna. Ona već ima te podatke, iako ta konferencija na kojoj bi oni nama trebali sindikatima izložiti te podatke, ona se odlaže i otprilike već 20-ak dana kasni. To je dakle jako zanimljivo. Kao da netko stvara, priprema teren da se dogodi upravo ovo što ste, na što vi ste svojim pitanjem upozorili. Hrvatska udruga poslodavaca, moćni dakle privatnici, oni tu vide naravno priliku za proširivanje svojih poslova. Jer naravno da je država zapravo najunosniji dakle platiša. Prema tome državi je upravo moguće puno toga podvaliti i oni tu vide svoju priliku. Ono što mene posebno brine, što ja ne vidim da sve ovo brine našeg ministra Željka Jovanovića, jer on je priča još nigdje nisam pročitao jednu njegovu suvislu izjavu što on misli o tome što bi outsourcing značio u školama. Prema našim informacijama koje mi imamo u sindikatu, a mi smo anketirali 50 škola, recimo ta cijena kvadratnog metra je negdje između 50 i 60 kuna. Oni barataju cijenom od 150 kuna. Ne može biti 3 puta razlika. Znači, netko očito manipulira. Mi naprosto, i to time ću dakle zaključiti, mi naprosto od početka prvo govorimo da taj outsourcing u hrvatskim prilikama, prvo, ne može dakle, ako govorimo na primjer o spremačicama u školama, a njih je najviše. Te spremačice rade za plaću od 3000 kuna koja im je sad još i smanjena. Znači, mi znamo koliki je iznos minimalne plaće u Republici Hrvatskoj, prema tome njih ni privatnik ne može platiti manje od toga. Drugo, kvadraturu. Kvadraturu ne propisuju pedagoški standardi. 600 za osnovne, 800 za srednje škole. Prema tome, ta država bi onda morala povećanjem te kvadrature omogućiti veću zaradu tim privatnicima. Ništa ne upućuje da je o tome neki dogovor postignut. Kvaliteta. Govore povećat će kvalitetu. Ja još nigdje nisam vidio ni jedno istraživanje koje bi ukazivalo na to da kvaliteta čišćenja naših škola nije kako treba. Neka mi pokažu jedno istraživanje. Znači, ali mi znamo da će biti bolje od onoga što imamo sada. S druge strane, kolega koji radi u jednoj državnoj službi koja već funkcionira i ima outsourcing, kaže da je to poprilično loše. Pa, prljavo, jednostavno prljavo. Možete li vi zamisliti školu bez spremačice? Ne, ja ne mogu zamisliti zbog čitavog niza specifičnosti. Ali pazite, o tome ne odlučuju oni koji u školi nešto znaju, nego oni koji u školi ništa ne znaju, a pitanje je i kakve su im namjere. Znači, kad ja govorim o školi, ja onda govorim dakle prvo na temelju iskustva svoje škole u kojoj radim 30 godina. Znači, ja znam da ta spremačica nije samo spremačica. Ona je puno više u toj školi. Ali sam isto tako siguran da spremačica tog privatnika, ona će biti spremačica koja će danas ujutro biti u jednoj školi 2 sata, poslije će biti možda na drugi kraj grada proslijeđena, a ja postavljam pitanje što će biti u ovoj školi. Tko će pomoći djetetu kad je potrebno, a mi znamo da imamo djece i sa posebnim potrebama, koga ćemo mi to zvat, koji ćemo mi to servis zvat? Tko će to nama, ili što mi reče jedna ravnateljica prošli tjedan iz jedne dalmatinske škole, kaže dijete je palo u more. Palo je u more, tko je zapravo sušio to dijete? Spremačica. Šta ćemo zvat, neku agenciju koja će nam sušiti? Dakle, malo jeste. Dakle,
možda bizaran primjer, ali očito oni koji donose odluke sve to ne razumiju. Kad smo već kod bizarnih primjera, možda osnovati državnu agenciju za sušenje djece, još jednu u nizu, ali prije nego što krenemo na sušenje, imamo telefonski poziv. Dobra večer. Dobro večer. Izvolite. Evo, ja sam učiteljica razredne nastave i putujem svaki dan 93 km iz Osijeka u jednom smjeru na posao. Imam 15 godina staža, učitelj sam mentor i zanima me što proglašavana sam već dva puta tehnološkim viškom. Prošle godine čak protuzakonitim bodovanjem, pa sam onda išla linijom lakšeg otpora, pa sam prihvatila radno mjesto, jer sam uvidjela da borba za pravdu nema uopće smisla. Zanima me isto, evo, već kolegica i ja već godinu dana kupujemo WC papir, sredstva za čišćenje škole, jer ne dobivamo to, jer škola ne bi bila očišćena. Pa me zanima, s obzirom da ove godine imamo i dva tehnološka viška za učiteljice razredne nastave, a naš granski je otkazan, što je naša sudbina, znači ja ću sa svojih 15 godina staža, 40 godina života možda završiti na ulici. Jer zna se na koji način natječaji se objavljuju, znači odbijenicu sam dobila, ne mogu ih ni brojati, možda 200 komada za svoga staža, jer je nemoguće od politike u svojim kvalitetama i nekim kompetencijama doći do radnog mjesta. Eto, toliko o našem školstvu. Zahvaljujemo. Izvolite. Pa da, ovdje spomenuti otkaz granskih kolektivnih ugovora, on će dakle imati barem dvije izravne posljedice. Jedna je dakle novo smanjenje plaća koje će uslijediti temeljem toga što 6 dodataka koji sada postoje u školstvu više neće biti pravnog osnova za njihovo isplaćivanje. To su vam dakle otežani uvjeti rada u onih 137 osnovnih i 40 srednjih škola gdje imate povećanje dakle od 20, odnosno 10% plaće. To vam je rad u kombinacijama, to vam je dakle ovaj individualni program dakle za ovu djecu s teškoćama. To su vam upravo te posebne ustanove koje smo ovdje spominjali i posebne odjele pri redovitim ustanovama. Dakle, tu se dakle radi o smanjenju plaća. I drugo, ovo što je rekla kolegica, da, dakle, na neki način sa granskim kolektivnim ugovorima nestale bi dakle i te mogućnosti da sindikati utječu na raspoređivanje takozvanih tehnoloških viškova. Ali moram to ovdje reći, kad znamo koliko će tih tehnoloških viškova biti na jesen, nema tih sindikata koji bi ih uspjeli rasporediti. Prema tome, pravo je pitanje da li više sindikatima je uopće interesu, dakle, da na neki način i budu involvirani u rad ovih komisija. Prije nego što krenemo razgovarati sa jednom učiteljicom, odnosno profesoricom engleskog jezika u osnovnoj školi majstora Radovana Trogir, gospođici Zorani Maras, reći ćemo da se uz sindikate pojavila i udruga Nastavnici organizirano. Među inim problemima koje neprestano ističu, dosta su aktivni na svom Facebook zidu i mi smo kao SRAZ aktivni na Facebooku, lajkajte nas, opet hrvatska riječ. Prije nego što dakle nju dobijemo, drage gledateljice i gledatelji, opet naša nagradna igra, izdavačka kuća Verbum, ove večeri nagrađuju vas ne baš knjigom, nego jednom interaktivnom računalnom igricom koja se zove Noa. Ne samo vaša djeca, nego i vi možete onako polako, lagano naučiti nešto o Noi. Valjda neće naići još jedan opći potop da ćete morati graditi korablju, ali u svakom slučaju mislimo da je vrijedna nagrada. Zaboravio sam također još jednu našu prisutnu u studiju predstaviti. To je Sofija, ona je sova. Znamo i sami da je sova simbol mudrosti. Sofija će biti naša pratiteljica i čini mi se da predstavlja tipično hrvatskog građanina. Šuti cijelo vrijeme. Imamo telefonski poziv. Dobra večer. Dobra večer, poštovanje vama i vašim gledateljima. Izvolite. Pa u vezi ovog uključenja rekli smo... Ispričavam se, Zorana... Zorana Maras je pri telefonu, da. Dobra večer, mali nesporazum jer smo očekivali i gledatelja za nagradnu igru. Zorana, kako je u Dalmaciji? Aha. Pa evo, sunčano je što se vremena tiče, a oblačno je, ja mislim, što se tiče situacije nas prosvjetara. Da čujemo, postavit ćemo vam dva kratka pitanja, budući da ste vrlo aktivni i na društvenim mrežama. Recite nam, gdje ste se kao jeste li se kao studentica vidjeli u ovakvoj situaciji? Pa svakako da ne, moram reći ne, zato što znate kako svaki student recimo idealizira svoj neki budući posao. Ja nisam bila ništa drugačija od svakog takvog studenta, ali slika koju sam ja imala je bila na temelju mog iskustva
i mog obrazovanja i moram reći da se to potpuno razlikuje od današnje stvarnosti i malo je reći da sam razočarana, recimo to tako, u situacijom u kojom smo se svi mi skupa našli. Kako komentirate činjenicu relativne potrebe da se nešto napravi, ali s druge strane i nekakve opće, a dobiva se dojam ne baš opće, ali i nekakve nesloge, primjerice između mlađih i starijih, baš smo na prikupljajući podatke, vidim i komentare da se radi recimo o mlađim ljudima koji kažu pa dobro, ja sam dobio svoju povišicu, sad ono, ne zanimaju me toliko stariji kojima će biti, čini mi se, rezane plaće osjetno. Da, mislim da je tu jedan velik problem. Recimo ja sam u toj skupini kojima se trenutno ne reže plaća, ali jako sam začuđena tom reakcijom ostalih mladih kolega, jer ako ništa drugo trebali bi biti solidarni jer ne znamo što nas čeka sutra i mislim da glavni problem leži u tome što su svi uljuljani u nekakvu lažnu sigurnost, kao mene nisu dirali pa me neće dirati ni sutra, ali mislim da tome nije tako jer nas čekaju samo još i novi rezovi po svoj prilici ako se ovako nastavi. S druge strane smatram da su tu i mediji nekako imaju veliku važnost i ulogu zato što se medijima ponekad plasiraju netočni podaci. Znači o samim visinama plaća, radnom vremenu i tako dalje, da sad sve ne nabrajam. I tu zapravo jednu odgovornost imamo svi mi skupa. I mislim da je krajnje vrijeme da se svi složimo, bez obzira na pripadnost ovom ili onom sindikatu, ili bili u sindikatu ili ne, mlađi, stariji, trebamo svi zajedno se boriti, jer ako djecu nećemo učiti osim materijalnog, onda je to i samopoštovanje i solidarnost. Gdje se vidite za 10 godina, 5 ili 10 godina? Pa ja se iskreno nadam još uvijek u ovom poslu, s obzirom da je to ono što sam ja htjela od malih nogu, a s druge strane se nadam da će naš obrazovni sustav doživjeti nekakve reforme koje se neće bazirati na plaćama, ne znam, normama i po meni najvećem apsurdu težini školskih torba. Puno vam hvala i želimo vam puno uspjeha. Hvala također. Pozdrav i odmah da komentiramo, gospodine Stipiću, spomenula je gospođica Maras potplaćenost. E sada, čini mi se da nije jedini problem potplaćenost, ali s druge strane dobiva se dojam i često, baš kad sam pripremao emisiju, pojedini isječci, medijski isječci ili na YouTube-u, uglavnom kada se spominje učitelja ili kada ih se pita za neku izjavu, često oni kažu, ma nije meni novac najvažniji, ništa ne može zamijeniti moj poziv. S druge strane, ja nekad imam dojam da bi konačno i učitelji trebali reći da novac nam je jako važan, ako ne baš najvažniji, ali jako važan. Kad vam dođe majstor popraviti bojler za 15-20 minuta, uzme vam 250 kuna. Naravno da je tako. Tu se ne smiju zapravo brka dvije stvari. Dakle, pa naravno da i učitelji, nastavnici i ostali zaposlenici u školama, dakle, moraju živjeti, dakle, od novca koji zarade od svoga posla. Jasno je dakle da entuzijazam jeste nešto što nas zapravo s jedne strane privuče tom zvanju i s druge strane što nas unatoč svim ovim preprekama drži uz to zvanje. Dakle, dalje. Međutim, potplaćenost. Pa da, mislim, mi smo barem dvostruko, dakle, po ta neka, imate dva pokazatelja potplaćenosti u ovoj zemlji. Dakle, ima ih više, ali evo dva su ključna. Jedno je da se vide gdje su vaše plaće u odnosu na prosječne plaće u državi. Evo, ja ću reći, dakle, ovdje naše plaće su u osnovnim školama, dakle, negdje oko 500 kuna niže od prosječnih plaća u državi, a u srednjim negdje oko 200-250 kuna. Kad znamo da je naša stručna sprema tako da imamo 80% zaposlenih sa višom i visokom stručnom spremom, u srednjim preko 80 sa visokom stručnom spremom, onda je jasno koliko se cijeni naš rad. I drugo, a to vam je dakle kakve su vaše plaće u odnosu na druge javne službe. Jer mi se ne možemo uspoređivati tamo, ne znam, s farmaceutskom industrijom i ne znam s čime, ali mislim da se možemo uspoređivati sa javnim službama, dakle zdravstvom, socijalnom skrbi, kulturom. Naravno i ti pokazatelji su na štetu nas koji radimo u školstvu, jer su naše plaće najniže u javnim službama. Ja mislim da su ta dva pokazatelja dovoljni. Ići ćemo prema kraju emisije, pa osim što gledatelji još uvijek mogu pozvati i dobiti ovu nagradu koju Verbum sponzorira, još da vas pitam pred kraj, a to je podrška roditelja, podrška učenika i
Podrška, odnosno bolje reći šutnja intelektualaca. Kako to komentirate? Imate li podršku učenika u svome radu, odnosno sindikalnom djelovanju, zalaganju za svoja prava? I ja nemam dojam podrške intelektualaca, širih intelektualnih krugova. Ok, oni uglavnom šute i na krucijalne društvene stvari. Pa dobro, i ovo je krucijalna društvena stvar, ali baš konkretno, izričitim riječima da se bilo HAZU digla, bilo ne znam, Matica Hrvatska, treba li tu možda na neki način se postaviti spram takve glasne šutnje? Ali prvo roditelji i učenici, a onda ćemo komentirati tu šutnju intelektualaca. Dakle, roditelji i učenici, ja sam svjestan toga da sindikati su zapravo potpuno nemoćni u svom djelovanju ako nemaju tu takozvanu širu podršku. Primarno za nas to znači, dakle, podrška naših učenika i naših roditelja. U Hrvatskoj nemate neku dugu tradiciju, te nekakve uzajamnosti, dakle u promicanju određenih, dakle, određenih stavova, ideja. Tako dakle ni ta ideja, dakle, o potrebi, dakle, primjerenijeg statusa zaposlenih, dakle, u školama, to je, dakle, ideja koja je na neki način dosta kratkoga vijeka i praktično mi i nismo nikada imali tu taj neki spoj, dakle, da smo mi, na primjer, kao u Francuskoj i nekim drugim zemljama, da smo mi, recimo, zajedno prosvjedovali s našim učenicima. To vani, osobito srednjoškolcima, nije ništa neobično. Međutim, mi vam uopće nemamo u Hrvatskoj tu neku kulturu prosvjedovanja. To se kod nas tek u Hrvatskoj stvara. Što se tiče roditelja, znate, tu vam je dosta različito osnovne i srednje škole. Mi to znamo kad provodimo ove naše industrijske akcije, naše štrajkove. Pa znate, to vam ovisi o dobi učenika. Teško je očekivati podršku roditelja za, recimo, naš nerad ili nekakve takve aktivnosti gdje su zapravo, gdje njihova djeca ispaštaju. Osobito ova djeca, dakle, najniže dobi. Dakle, mi smo toga svjesni, zato se mi uvijek u tim aktivnostima i prilagođavamo toj djeci, što naravno onda slabi te naše aktivnosti. A što ovo, ako mogu odgovoriti, recite. Evo, imamo telefon prije nego što odgovorite. Dobra večer. Dobro večer, lijep pozdrav iz Osijeka. Lijepi pozdrav, s kime imamo čast? Ako je o nagradnoj igri riječ, molimo da se predstavite. Lidija Blagojević vas zove. Gospođo Blagojević. Pozdravljam gospodina Stipića i gospodina Milića. Evo, budite i dalje hrabri, vjerujem u svome djelovanju. Pretpostavljamo da radite u prosvjeti. Otišla nam je Lidija. Dobro, nagradit će. Sjećam se, ovdje sam. Imam nekoliko pitanja. Ali moramo biti jako brzi, možda da ostavite pitanja ili na mailu, ili na Facebooku, ili na telefonu, pa ćemo vam možda odgovoriti. Režija nam sugerira da idemo prema kraju, pa... Ok, hvala vam lijepo. Lijep pozdrav, gospodine. Također, slušat ćemo se. Još samo za kraj, moramo brzi biti. Da, htio sam, dakle, reći ovo, dakle, ovoj šutnji, široj, dakle, intelektualnoj šutnji. Da, ostaće zapamćeno, buduće generacije će zapamtiti da se neka najveća zla u ovoj zemlji dogodila upravo uz šutnju onih koji ne bi smjeli šutjeti. A to je, dakle, to su upravo te ovi intelektualni krugovi koje ste vi spomenuli. Što je razlog? Pa vjerojatno potkupljenost. Teško je to objasniti drugačije. Dakle, u tim institucijama nerijetko sjede ljudi koji su se zbrinuli životno i koji zapravo bez obzira na tu činjenicu još uvijek gledaju da li će zapravo neki njihov hrabar istup, da li će zapravo ugroziti tu njihovu trenutačnu poziciju. To naravno će ostati ljaga, dakle, na ovim našim generacijama, jer su neka od najvećih zala se zapravo dogodila, spomenut ću privatizaciju, dakle, koja je bila najobičnija pljačka, spomenut ću, dakle, ovakav status obrazovanja, dakle, moglo bi se još dosta toga nabrojati, dakle, a mi smo imali šutnju onih koji nisu smjeli šutjeti o tome. Nažalost, šutjeli su. Dragi gledateljice i gledatelji, došli smo skoro do samoga kraja našega večerašnjega sraza i iza emisije možete se javiti na 060-525-256. Ostaje nam još jedna rubrika, to je naša Ana, koja će nam u TV terapeutu malo dati jednu duhovnu potporu, duhovnu okrepu. Gospodine Stipiću, mnogo vam zahvaljujemo i želimo vam mnogo uspjeha u radu. Hvala vam lijepo. Doviđenja i laka noć, a sljedeće nedjelje, sljedećega utorka, oprostite, sljedećega tjedna, tema demografska problematika.
postoji jedna situacija koja se zasigurno odigrala i u vašoj obitelji. To je ona situacija kada je netko u obitelji tužan, a dijete to primijeti. Kad upita stariju osobu, mamu najčešće što joj je, mama odmahne rukom i kaže, ma nije mi ništa. Rečenicom nije mi ništa, dijete pomisli da svijet oko sebe ne može razumjeti. Da ono što vidiš ne možeš vjerovati i da je pitati nekoga o njegovim osjećajima potpuno beskorisno. Postoji jedna situacija koja se zasigurno odigrala i u vašoj obitelji. To je ona situacija kada je netko od odraslih tužan, možda čak i uplakan, a dijete to primijeti. Kad upita odraslu osobu što joj je, odrasla osoba, najčešće majka, odmahne rukom i kaže, ma nije mi ništa. Sigurno ste tom rečenicom, ma nije mi ništa, htjeli poštedjeti dijete svakodnevnih problema. Međutim, rečenicom nije mi ništa, dijete uči da svijet oko sebe ne možeš razumjeti, da stvarima koje vidiš ne možeš vjerovati i da je pitati nekoga za njegove osjećaje ili uopće razmišljati o njegovim osjećajima potpuno beskorisno. Od najranijih dana djecu vodimo na različite aktivnosti, potičemo njihovu kreativnost i maštu, što je jako dobro. No još je važnije i puno korisnije razvijati kod djece socijalne vještine. One se najbolje uče u obitelji. Temeljne socijalne vještine uključuju slušanje, započinjanje razgovora, postavljanje pitanja, zahvaljivanje, a među najvažnije socijalne vještine svakako spadaju prepoznavanje tuđih ponašanja, verbalnih i neverbalnih, vlastitih naravno, i još puno važnije prepoznavanje vlastitih i tuđih emocionalnih stanja. Socijalne vještine važne su za dobro snalaženje i dobru komunikaciju u društvu. One uključuju interakciju djece s drugom djecom, s rodbinom, obitelji, slučajnim prolaznicima. Danas postoji velik broj dobre literature korisne ili web stranica na kojima možete pronaći prijedloge i ideje kako razvijati socijalne vještine kod djece. Još danas krenite u istraživanje jer danas zaista nije lako biti roditelj. Nije bilo niti prije. Ipak trebamo kao roditelji znati. Nije sramota pred djecom pričati o svojim osjećajima. Nije sramota pred djecom niti zaplakati. Zvuči li vam poznato babino brašno? Bez brige, nije to neko novo brašno na tržištu, zapravo staro je i opće poznato kao najbrži i najjednostavniji odgovor na dječje pitanje, a zašto? Pa naravno, za babino brašno. U jednom šaljivom leksikonu nimalo šaljivo piše da ovo brašno iskorjenjuje svaku klicu kritičke misli kod djece. Dodala bih da ovo brašno iskorjenjuje i dobru komunikaciju i dobre socijalne vještine kod djece. Želim sebi i vama reći da je ovo babino brašno podsjetnik da dječje pitanje uvijek traži odgovor, a pogotovo kada se radi o prepoznavanju tuđih osjećaja. Neka vas babino brašno podsjeti da dječje pitanje traži odgovor kakav god on bio.